Papa Lav otkrio je da je nedavno odbio prijedlog da se njegov lik rekreira pomoću umjetne inteligencije. Dakle, zamislite ovo, jedan od najutjecajnijih ljudi na svijetu, Papa, otvoreno govori o tome kako odbio ideju da se njegov lik stvori pomoću AI inteligencije. On nije protiv napretka, naprotiv priznaje da tehnologija donosi velike koristi poput revolucionarnih otkrića u medicini i drugim područjima, ali upozorava da brzina kojom se sve to razvija može biti opasna. Što ako digitalni svijet postane premoćan, a mi ljudi samo figure u igri ili čak ostavljeni iza? Papa ističe da u tom virtualnom okruženju lako gubimo ono što nas čini ljudima, našu pravu čovječnost. Kaže da bogati investitori ulagaju ogromne svote u AI inteligenciju, ali često zaboravljaju na vrijednost pojedinca i ono što nas povezuje kao ljude. Zato vjeruje da institucije poput crkve trebaju glasno progovoriti i podsjetiti na te vrijednosti. Jer na kraju dana tehnologija nije neprijatelj, ali može stvoriti lažni svijet gdje se pitamo što je zapravo istina. Jedan od najzanimljivijih dijelova je njegovo osobno iskustvo s tim lažnim videima koji izgledaju potpuno realno. Priča kako ga je netko pitao li dobro, jer su vidjeli snimku na kojoj pada niz stepenice. Naravno, to se nije dogodilo, bio je to AI generiran video koji je prevario ljude. To pokazuje koliko su takve stvari postale uobičajene, koliko mogu biti destruktivne. Papa upozorava na problem lažnih vijesti i teorija zavjere. Zašto toliki ljudi vjeruju u njih? Kaže da postoji neka duboka potreba u nama da prihvaćamo takve senzacionalističke stvari. Još jedna zanimljiva stvar, nedavno je dobio prijedlog da se napravi AI verzija Pape, gdje bi ljudi mogli online imati osobnu audijenciju s tim virtualnim likom i dobivati odgovore na pitanja. On je to odbio, rekavši da nešto tako važno poput Pape ne bi trebalo predstavljati avatarom. To nas dovodi do pitanja gdje je granica između korisnog alata i gubitka autentičnosti. Je li AI mjesto gdje možemo pronaći duboke istine poput prisutnosti viših sila ili nas samo udaljava od stvarnog života? Otvara široku raspravu. S jedne strane AI može pomoći u svakodnevici, ali s druge moramo biti oprezni. Podijelite u komentarima što vi mislite o ovome. Jeste li vi nekada naišli na video koji vas je prevario? Vjerujete li da crkva i drugi lideri trebaju više govoriti o ovome? Ako vam se svidio video, lajkajte, dijelite i pretplatite se. Do sljedećeg videa čuvajte se i razmišljajte o ovome. Božji blagoslov.